Termomagnetsko pomagalo Leđnjak ili Spine Vital je pomagalo nastalo na spoznaji da se križobolja, lumbago i boli u leđima najefikasnije odstranjuju povećanjem tjelesne temperature u predjelu kralježnice za 1 do 3 stupnja, ovisno o temperaturi okoline. Tako je nastala termomagnetska metoda koja u sebi sumira sve pozitivne učinke koji se postižu poznatim i uspješnim djelotvornim metodama liječenja križobolje i boli u leđima. Leđak Spine Vital je neprimjetan ispod odjeće, ne mijenja figuru u izgledu, a omogućava tijelu sve radnje, sve pokrete koje na pojedinim radnim mjestima obavljaju ljudi. Leđnjak Spine Vital se na tijelo stavlja tako da ga pridržavaju lastike preko ramena i oko struka. Kopča se naprijed i prilagodi zatezanjem lastika prema dotičnom organizmu. Ako je organizam viši, čovjek viši, onda će se zakopčati u niži nivo ovih platnenih kopčica, ako je niži u viši nivo, tako da je prilagodljiv raznim visinama tijela. Leđnjak Spine Vital ima oprugu, na to je paziti, koju treba okrenuti od tijela i kad se stavi i poštela visina, prilagodi visina, onda se pregib iznad zdjelice ima udubljenje i krajevima se prigne kao prelomi da opruga upire prema tijelu, tako će samoregulacijom leđnjak stalno se regulirati u to udubljenje. Obično se stavlja preko majice i donjim dijelom se stavi u gaćice, tako da pridržavanjem donjeg dijela u gaćicama, oko struka i oko ramena, on izvrsno prijanja uz tijelo. U odnosu na druge metode, uspješne metode liječenja, masiranje, toplice, elektrogrijanje, vruće injekcije, Leđnjak Spine Vital najvažniju osobinu svih tih metoda pruža tijelu, to jest podiže tjelesnu toplinu u predjelu kralježnice na način da toplinu kumulira u kostima i tako podiže prokrvljenost i tako omogućava topliju limfu koja će onda brže odnositi štetne stvari i proticati kroz organizam. Leđnjak Spine Vital je pogodan što je odličan nadomjestak kod onih koji imaju postoperativno oporavljanje, ali i kod onih koji imaju ponavljajuće križobolje, jer je u preventivi siguran da će onemogućiti ponovno pojavljivanje križobolje. Još jedna osobina je leđnjaka kao medicinskog pomagala bitna, što omogućava ljudima koji su osjetljivi na niske temperature da mogu boraviti u tim niskim temperaturama i neće im izazvati križobolju ili neke druge smetnje, bolove u leđima. Leđnjak se može uz malu edukaciju koristiti trajno, može povremeno. Osoba koja ga koristi će kao i drugi do sada, to možete
čuti u drugim izjavama, naviknuti preventivno kada treba koristiti ležnjak. Uz pomoć svoga liječnika on može sam spriječiti pojavljivanje svoje križobolje. Ležnjak je napravljen tako da može trajati 5, 7, 8 godina i može cijelo to vrijeme vršiti se tretman njime, što obično nije potreba, nego povremeno i to kad se temperature spuste okolne ispod 22, 21, 20, a postoje takve okolnosti prisilnog držanja tijela ili dugog sjedenja ili stajanja. Poglavito je znakovito reći za ljeto i ljetne križobolje. One dolaze u trenutku kada se noćna temperatura spusta i do 14, 16, 18 i kada smo duže izloženi tim temperaturama, onda će doći križobolja. U toj situaciji osjetljivi trebaju staviti ležnjak. Aranžmani koji su mogući i koje mi nudimo su za pojedinca, pri čemu bi on nakon već par godina, ovisi kako će, iako je ležnjak trajan, kako će ga on koristiti ili trebati, moći će. Ležnjak Spinevital je poglavito dobar za niz profesionalnih bolesti, suspendiranje profesionalnih bolesti, dakle svugdje gdje postoji prisilan položaj tijela i niska temperatura. To su trgovci, to su činovnici, to su vozači profesionalni i amaterski, to su domaćice i tako dalje. I Herba Mediteranica će poduzeti ispitivanje jedne po jedne profesije i predlagati zdravstvenim službama, odnosno zakonodavcu u zaštiti na radu, predstaviti svoja istraživanja koja će raditi znanstvenici. Primijećeno je kod korisnika da ležnjak svojim termomagnetskim djelovanjem, magnetima i toplinom u predjelu kralježnice, koja je štitnik ležnoj moždini, poboljšava stanja kod glavobolja, poboljšava stanja kod migrena, poboljšava stanja kod hladnih nogu. Tako da ima nade da je, a zna se da je u nekim slučajevima povezanost između kralježnice i tih tegoba, postoji nada da će se i tu moći pouzdano sugerirati radi glavobolje, radi migrene, radi hladnih nogu. Hvala lijepa.